asking that. Koja su desetljećima zanemarena, doživjela su demokratski sum, sela su nam opustjela, pašnjaci za nas, a blaga i ljudi sve manje. Za sve su krive do sadašnje poljoprivredne politike, koje nisu do dan danas zainteresirane za revitalizaciju krških područja i opstanak ljudi na našim selima. Poljoprivreda, a naročito ekstenzivno stočarstvo su krškim ljudima egzistencijalni osnov i naše antropološko nasljeđe. Umjesto da njeguje naš tradicionalni način života i rada, poljoprivredna politika ide u smjeru gašenja stočarstva i još većeg iseljavanja stanovništva sa naših sela. Krajnje je vrijeme da kažemo dosta je, sustavno uništavaju naših sela i seljaka i besramnom pogodovanju korupcijama i uvozom lobija. Ministrica očito nije dorasla zadatku, davno se slizala sa uvozničkim lobijima. Ako danas slove hrvatsko selo, nema više oporavka desetljećima. Ovo stanovništva i pod 3 milijuna. Samo za mandata ministrice Vučković sa našim selo Ba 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 ba